predanje drevnih Maja po kojem su sudnji dan, smak svijeta i kraj života na zemlji trebalo da budu danas je obična izmišljotina i to bi trebalo da zna svaki razumni građanin, kaže profesor Novak Kilibarda. Malo mi je bilo smiješno, zaista. Neki čak ljudi naši povjerovali da će doći danas zli dan, da će nas nestati što su Maje. Maje, narod koji žive u Južnoj Americi prije dolaska Evropljana i tako dalje. To je jedan, znate, duhovni primitivizam. Ipak Kilibarda napominje da onima koji vjeruju u proročanstva, pa sve i kada su pogrešna, treba pustiti na volju i nikako ih ne izlagati podsmjehu. No takvi su, kaže, podložni manipulisanju. Ima ljudi, ne vjeruju, pa moja pokojna majka vjerovala i u Isusa Hrista i u ne znam šta sve to vjerovala. Vjeruje narod. E, zato se narodom može manipulisati i upravljati kako god hoćeš. Nama koji ne vjerujemo u sve to, on Boga me ne može niko manipulisati. Znate koliko sam povjerovao da će nestati dana svijeta? Koliko ću vjerovati da će sutra biti kineski car ujutro? A u smak svijeta nijesu vjerovali ni mnogi Podgoričani. Kažu da im je to samo povod za šaljive komentare na Facebook profilima. Imam vraćih posla. A to je presmiješno. Bolje bi bilo da smak svijeta bude nego ovako što se živi. Jedino razmišljam, imam malu bebu i o njoj razmišljam, o drugom ničemu ne razmišljam trenutno. Ne vjerujemo to uopšte. Nego sve je laža, kaj što je sad. Oni malobrojni koji su vjerovali da će danas doći do smaka svijeta u buduće će porazmisliti o svojim uvjerenjima, zaključuje profesor Kilibarda.